Bože, upomoć mi pri teci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Već zora nebom sipa sjaj, i na zemlju se spušta dan, sunčana zraka probija, nek bježi mrak zavodljivi. Odatle noćne utvore, raspršite se misli zle, umini grešna rugobo, što stamom noć te donijela. O višnji smirno molimo, u svojoj pjesmi jutarnjoj, da jutro nama posljednje u vječnoj svane svjetlosti. Sva slava Ocu vječnomu i jedinomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim i sad i vječnost čitavu. Amen. Jutrom navještamo, Gospodine, ljubav Tvoju i noću vjernost Tvoju. Dobro je slaviti Gospodina, pjevati imenu Tvome svevišnji, navještati jutrom ljubav Tvoju i noću vjernost Tvoju, uz harfu od 10 žica i liru, s pjesmom uz citru. Obradovao si me djelima svojim, Gospodine, kličen zbog djela ruku Tvojih. Kako su silna djela Tvoja, Gospodine, kako duboki naumi Tvoji, bezuman čovjek ne spoznaje, luđak to ne shvaća. Sve ako bi bezbožce nicali ko trava i cvali svi što zločine, određeni su za vječnu propast, a Ti, Gospodine, do vijeka uzvišen ostaješ. Doista, dušmani Tvoji, Gospodine, Tvoji će dušmani propasti. Raspršit će se svi što čine zlo. Rok si mi digao ko u bivola, pomazao me uljem prečistim. I oko mi svisoka gleda dušmane, i uho mirno sluša o onima što name ustaju. Ko palma cvate pravednik i raste ko ceda libanonski, zasađeni u domu Gospodnjemu, cvatu u dvorima Boga našega. Rod donose i u starosti, sočni i puni svježine, da navijeste kako je pravedan Gospodin, hrid moja, onaj na kome nema nepravde. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Jutrom navještamo, Gospodine, ljubav Tvoju i noću vjernost Tvoju. Daću vam novo srce, nov duh udahnuću u vas. Tada ću vas sabrati iz svih naroda i skupiti iz svih zemalja, natrag vas dovesti u vašu zemlju. Poškropit ću vas vodom čistom da se očistite, očistit ću vas od svih vaših nečistoća i od svih kumira vaših. Daću vam novo srce, nov duh udahnuću u vas. Izvadit ću iz tijela vašega srce kameno, daću vam srce od mesa. Duh svoj udahnuću u vas, da hodite po mojim zakonima i da čuvate i vršite moje naredbe. I nastanit ćete se u zemlji koju dadoh vašim ocima i bit ćete moj narod, a ja ću biti vaš Bog. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Daću vam novo srce, nov duh udahnuću u vas. U ustima djece i dojenčadi hvalu si pripravio, Gospodine. Gospodine Bože naš, divno li je ime Tvoje po svoj zemlji, veličanstvom nebo nadkriljuješ. U ustima djece i dojenčadi hvalu si pripravio proti neprijatelja, da postidiš mrzitelja, tlačitelja. Gledam Ti nebesa, dijelo prstiju Tvojih, mjesec i zvijezde što ih učvrsti, pa što je čovjek da ga se spominješ, sin čovječi te ga pohađaš. Ti ga učini malo manjim od anđela, slavom i čašću njega ovjenča, vlast mu dade nad dijelima ruku svojih, njemu pod noge sve podloži, ovce i svakolika goveda, i zvijeri poljske k tome, ptice nebeske i ribe morske, i što god prolazi stazama morskim. Gospodine Bože naš, divno li je ime Tvoje po svojoj zemlji. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. U ustima djece i dojenčadi hvalu si pripravio, Gospodine. Kratko čitanje iz 2. Petrove poslanice. Po obećanju njegovu iščekujemo nova nebesa i zemlju novu, gdje pravednost prebiva. Zato, ljubljeni, dok to iščekujete, uznastojte da
mu budete neokaljani i besprikorni u miru, a strpljivost Gospodina našega spasenjem smatrajte. Moje će usne klicati pjevajući tebi, moje će usne klicati pjevajući tebi, i moj će jezik svagda slaviti pravdu tvoju, pjevajući tebi. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, moje će usne klicati pjevajući tebi. Upravi Gospodine noge naše na put mira. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu, po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Upravi Gospodine noge naše na put mira. Poklonimo se Bogu koji je po svom Sinu svijetu dao nadu i život i poniznom se molbom njemu utecimo. Gospodine, pomozi nam. Gospodine, Oče svega stvorenja, dao si nam da ovaj dan započnemo. Daj da ga s Kristom prožijemo na hvalu slave Tvoje. Gospodine, pomozi nam. Vjeru, nadu i ljubav svoju što si nam u srca ulio, trajno čuvaj u nama. Gospodine, pomozi nam. Gospodine, nek oči naše trajno budu u Tebe uprte, da spremno odgovorimo Tome pozivu. Gospodine, pomozi nam. Odvrati nas od zasjede i navale neprijateljske i korake nam čuvaj da ne idu putem zlim. Gospodine, pomozi nam. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si sjaj pravoga svjetla, Ti si dan koji nema zalaza. U ove jutarnje sate Tebi svoju molbu upravljamo. Neki naše savjesti prosvjetli i od mana očisti sjaj Tvoga dolaska. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslovimo Gospodina. Bogu hvala.